A u N1 studiju uživo pozdravljam istarskog župana, potpredsjednika IDS-a, nositelja liste Amsterdamske koalicije na predstojećim izborima za Europski parlament, Valtara Flegu. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan vama, svim slušateljicama, odnosno gledateljicama i gledateljima. Evo, podsjetio je i ministar financija da je ovo sve oko Uljanika važna tema za porezne obveznike. Važna je već cijeli niz godina, važna je i za djelatnike Uljanika i 3. maja, ali i za pitanje brodogradnje u Hrvatskoj. Kako vi vidite trenutačnu situaciju? Jučer 3. stečajno ročište ponovno odgođeno. Danas ćemo vidjeti što će biti sa ovim pritvorenima u istražnom zatvoru. I nakon Končara i Debeljaka sve oči su usmjerene u Kineze koji stižu na 1. svibnja. Pa mislim da tu treba par stvari jasno reći ili razlučiti. Dakle, ovo što sada se dešava, ovo što ministar ovoga sad pred par minuta je rekao, to je rezultat nečinjenja, nedonošenja odluka, odugovlačenja i nepostojanja jednog okvira koje sve države koje drže do brodogradnje jesu učinili u svojim državama. Možemo gledati primjer Nizozemske, primjer Njemačke, primjer Italije itd. O čemu ja govorim? Pa prije svega o tome da ukoliko želimo zaštititi brodogradnju kao Hrvatska, jer tu pričamo sad o hrvatskoj brodogradnji, onda naravno postoji jasni alati i zakonski okvir. Na primjer, Nizozemska iz europskih fondova financira istraživanje i razvoj kako bi smanjila troškove brodogradilištima, kako bi oni bili konkurentni. Da ne govorimo o domaćoj komponenti, dakle o proizvodnji stolarije, motora koji se ugrađuju u brodove. Da ne govorimo o jamstvenom fondu, o poreznim olakšicama. Dakle, ako to sve skupa netko napravi, a to je jedino država koja može učiniti, onda vjerovatno bili bi se javili, sjećate se kako je govorio ministar Horvat, potencijalni strateški partneri koji valjda čekaju u redovima. E sad smo vidjeli koliko tih redova ima i koliko tih strateških partnera, jel da se je javilo zbog toga jer je okvir kojeg država treba učiniti vrlo nekonkurentan za borbu na globalnom tržištu. A da ne govorim o tome da država je ovdje preko 25% vlasnik Uljanika i da sva ova jamstva koja su se davala godinama praktički bila su bez kontrole. Naravno da je tu kriva uprava, naravno da je tu kriv nadzorni odbor, ali isto tako ni država ne može pobjeći od nečinjenja, nedonošenja odluka i od činjenice da bivša ministrica i potpredsjednica vlade, gospođa Dalić, znala je za to kad smo mi saznali prve probleme pred godinu i po. Od onda do danas imamo ovakve izjave i ovakva ponašanja i još veću, ja bih rekao, žalost, a to je činjenicu da iz ekonomskih tema mi često brodogradnju prebacujemo u političke teme i onda to nije dobro za sve ove radnike koji ne dobivaju plaću i koji odlaze iz Uljanik grupe, iz Pule, iz Rijeke. Kad se dogodi nada pa neuspjeh pa se tako to zareda neki duži period, onda je jako teško biti optimističan. Evo, razgovaramo svaki dan sa radnicima pa sad naravno očekuje se spasitelj. Znamo da kod potencijalnih strateških partnera najveći problem je bio upravo taj novac, odnosno ta sposobnost da se preuzmu dugovi, iako tehnički nemaju obvezu raditi bilo kakvu dokapitalizaciju. Kada bi imao interes kineski investitor, bi li sad već problem bila radna snaga, jer jako puno ljudi je otišlo? Samo da vas malo ispravim. Dakle, osnovni problem bilo kojeg strateškog partnera, kao što sam rekao, je nepostojanje državnog okvira zašto bi uopće ulazio u takvu tvrtku. Rekao sam prije što, ja bih rekao, države koje žele sačuvati brodogradnju čine. Mi kao Hrvatska to nismo učinili svo ovo vrijeme i zato naravno dakle da je problem naći strateškog partnera. Ako dođu Kinezi, odlično, neka dođu, nas interesira proizvodnja, radna mjesta i brodogradnja. I naravno da opet država treba čim prije međufinanciranje zatvoriti, jer neće doći Kinezi ili bilo tko sutra ili preksutra, jel da, sa direktnim novcima. Treba dakle taj period opet premostiti i jasno to reći i iskomunicirati ako želimo zadržati brodogradnju. A da, vi ste itekako u pravu. Oko 1800 ljudi je otišlo. Ja sam uvjeren, jer dnevno komuniciramo s tim ljudima, da bi se veliki broj ljudi i vratio. No, međutim, ova situacija u kojoj smo sada, ponavljam, došli smo u tu situaciju radi nečinjenja države.
Kada bi bio taj crni scenarij da svi, baš svi ostanu bez posla, bili oni mogli naći svoja radna mjesta u Istri? Evo, Istra je orijentirana na turizam. Ali zašto uopće o tome pričamo? Dakle, to se može desiti ako i dalje država se bude ponašala tako kako se je ponašala prošlih 18 mjeseci. Ja tvrdim da se može spasiti, ja tvrdim da Ameriku ne treba otkrivati, davno je Amerika otkrivena, nego trebamo kopirati nešto što države koje žele sačuvati tu djelatnost, a prije sam rekao koje su to države, jesu očinile. Možda, naravno, da neće svi raditi kao i prije, jer su mnogi, nažalost, već otišli, mnogi se, nažalost, neće vratiti, no međutim, ja tvrdim da znanja, iskustva itekako imamo, ali nemamo okvira koje država treba donijeti, pomoći, subvencija, jamstva, ne novaca, nego svega onog ostalog o čemu sam pričao, kako bi onda brodogradnja sa bilo kojim strateškim partnerom mogla biti konkurentna na globalnom tržištu. Kada je problem, onda je cijeli niz optužaba i bilo ih je na više različitih adresa, pa je na adresu radnika koji su dioničari države, cijelog mehanizma kontrolnog, jer su sigurno postojali signali, dakle i financijska izvješća koja su upućivala da nešto nije u redu. Između IDS-a i HDZ-a razvio se taj dvoboj prebacivanja odgovornosti. Osjećate li vi imalo teret u IDS-u zbog cijele ove situacije sa Uljanikom? Osjećamo prije svega tugu, jer se je ekonomska tema, kao što sam rekao, preselila u politički ring. To nikada nije dobro. IDS nikada nije imao nikakav upliv, naravno, na kadroviranje, na poslovnu politiku. Nadzorni odbor, naravno. To je bio zadatak, dakle, vlasnika. Vidimo kako se država kao najveći pojedinačni vlasnik tu ponaša. A kada govorimo, dakle, o nama, mi smo napravili najrazvijeniju regiju zajedno sa građankama i građanima u Hrvatskoj. A Istra, ako pričamo o Istri, je jedan, ja bih rekao, prirodni eksperiment kako jedna županija može izgledati tamo gdje HDZ nikada nije bio na vlasti. I zato smo najrazvijenije. Je li za IDS neugodna ta poveznica da je Ivan Jakovčić bio u nadzornom odboru Afaraka? Znamo cijelu tu priču i u konačnici, evo, on je trebao biti na ovoj listi, pa više nije. Dakle, kad je uprava zajedno sa nadzornim odborom bila onda izabrala gospodina Končara kao potencijalnog strateškog partnera Uljanika, naš je predsjednik gospodin Miletić zatražio od gospodina Jakovčića da izađe iz nadzornog odbora, što je on odmah i učinio, i odustao od kandidature na europskim izborima. Kasnije znamo svi da gospodin Končar nije postao partner strateški Uljanika, nije ni gospodin Debeljak, ne znamo tko će, ali ono što mislim da svi znamo u Istri, svi znamo čija je odgovornost za cijelo ovo stanje u Uljaniku i siguran sam da i na sljedećim europskim izborima građani će to prepoznati. Vi ste nositelj liste Amsterdamske koalicije. Evo, u ovo predizborno vrijeme pratimo aktivnost DIP-a. DIP prati da li je netko u nekom sukobu interesa. Vidjeli ste kako zastupnik Maras ima problema radi ove promidžbe na laptopu. Kako vi objedinjavate te dvije funkcije? Istarski ste župan i u kampanji ste. Jeste li uzeli godišnji odmor? Planiram i hoću uzeti godišnjeg odmora. Kada prije podne budem puno stvari radio u kampanji, trenutno itekako radim kao župan. Poslije podne i vikendom više se orijentira, naravno, na kampanju. Evo, sljedeći tjedan imam i županijsku skupštinu. Dakle, imamo jednu županiju koja je zbilja organizirana, posložena i operativno i financijski. I siguran sam da bez obzira na ovih 15 dana kampanje, koliko 20 je ispred nas, i dalje ćemo biti lideri po mnogo čemu u Hrvatskoj. Pazite li da sve obveze koje morate obavljati kao župan, naravno, da se ne preklapaju naravno, sa kampanjom? Naravno da pazim, naravno da imam svoje zamjenike, pročelnike koji su profesionalci, i zbilja ovoga siguran sam da sve ide kako treba ići. Što kažete na ankete koje su, dakle, odredile broj zastupnika po strankama? Evo, na neki način vi sa Živim zidom, Amsterdamska koalicija sa Živim zidom vodi utakmicu za treće mjesto po većini kampanja. Pa ja mislim da mi ćemo biti jedno vrlo pozitivno iznenađenje ovih europskih izbora iz jednostavnog razloga jer mi smo najjača opozicija HDZ-u s jedne strane, a s druge strane zagovaramo
progresivnu, naprednu, otvorenu, tolerantnu Hrvatsku, a vidimo da čak 75% ljudi ne misli da Hrvatska ne ide u dobrom smjeru. Što to znači? To znači dakle da trebaju jednu novu opciju koja može ponuditi nove vrijednosti, nove projekte, novu energiju ovoj našoj Hrvatskoj, i zato mislim da i ankete o kojima vi pričate na kraju, odnosno za mjesec dana, sami rezultati izbora pokazati će još bolju situaciju od ove gdje sada imamo negdje oko 9-10%, zavisi od anketa, ali naravno da nas to veseli, naravno da radimo dalje, naravno da sada predstavljamo programski svoj program, dakle još imamo 3 grada u kom ćemo ovoga predstaviti program, i siguran sam da u međuvremenu još više građana hoće prepoznati svu kvalitetu o kojoj mi sada pričamo, a sutra ćemo na njoj raditi. Duga je kampanja, tako da svašta još možemo očekivati. Za sada kako vam se čini komunikacija i ove teme koje iznose kandidati? Ima nešto napada, dakle, evo, kao što smo rekli, iz smjera HDZ-a, ne samo iz smjera HDZ-a prema vama, evo, nedavno je imao i preskonferenciju predsjednik Stranke rada i solidarnosti Milan Bandić, i opet ista tema, povezuju probleme u Uljaniku sa lokalnom vlašću. Evo vidite, dakle, to radite kada nemate svoj program. Dakle, mi ne napadamo, kao što sam rekao, mi programski predstavljamo vrlo konkretne smjernice naših 6 programskih područja. Mi vrlo konkretno govorimo ljudima zašto ćemo se zalagati u Europskom parlamentu, i ja osobno, i vodimo jednu takvu kampanju. Ono što mene do sada žalosti, što od mnogih drugih stranaka i kandidata nisam čuo vrlo konkretne smjernice programa, i nadam se da u preostalih 30 ili 29 dana ovoga program hoće biti prioritet, a ne ovakve međusobne optužbe, smicalice ili igre za kojih mislim da naši građani su itekako siti. Sada ovaj trenutak u kojem jesmo, bio je cijeli niz afera, afera u kojoj su upleteni i članovi vlade. Mislite li da će to imati ikakvu posljedicu na način na koji će birati birači? Vidjeli smo da po svim anketama uvjerljivo triumfira HDZ. Mislim da će sve to o čemu vi sada pričate i što gledamo, jel da, na ekranima, na laptopima ili iPhone-ima, čitamo u novinama, imati posljedicu, kako vi kažete, prije svega po životni standard naših ljudi. Jer se ne bavimo sa onim što mislim da se trebaju ministarstva, vlada, jel da, baviti, a to je rast BDP-a. I zato, evo, gle čuda, svi, jel da, su nas prestigli, osim Bugarske, na pretposljednjem smo mjestu po životnom standardu, mogu pričati koji smo po ulaganjima u zdravstvo, u školstvo, u investicije i razvoj. Dakle, ne bavimo se sa tim stvarima, ne bavimo se kako europski fondovi da dođu ovdje, da budu pokretač Hrvatske, nego proizvodimo nešto drugo, jel da, od čega se ne živi, a to su afere, nažalost. Evo i za kraj da dotaknemo i neku reformu. Susreli ste se, ako se ne varam, nedavno ministar Kuščević je imao sastanak sa županima, pa oko decentralizacije, oko toga što će se uskoro morati, dakle, cijeli niz aktivnosti i zadaća će se sa državne razine preseliti na lokalne. Jeste li spremni za to? Ta decentralizacija, svim županima je uvijek puna usta su decentralizacija, nikako da se to provede. Pa ne samo županima, evo, mi smo i prva stranka koja uopće je počela o toj temi progovarati, i vrlo mi je drago da o toj temi sada svi razgovaraju, da je građani prepoznaju, ali nadam se da neće biti to živa tema još ovih 30 dana dok je predizborna kampanja, jer je često u prošlosti nažalost tako bilo, pa onda kad završe izbori da se to zaboravi, nego ćemo se tako nastaviti dalje i ponašati i provoditi sve ono što smo se sada dogovorili. Naime, mi smo među prvima, odnosno prvi, i tražili prepuštanje mnogih ovlasti na niži nivo. Dakle, ne treba sve biti centralizirano i ne treba se o nekim situacijama, o nekim zakonima koji život znače u nekom selu, gradu ili naselju odlučivati ovdje na nekom 6. ili 15. katu nekog nebodera u ministarstvu, već prepuštati te i takve zakone, te i takve ovlasti gradovima, općinama, županijama. Naravno, hoće li to značiti više radnih mjesta? Mi stalno gledamo koliko je brojčanost tih zaposlenih i on stalno raste, nikako da dođe do neke optimizacije. Zavisi gdje. Dakle, ukupno u hrvatskim županijama, ako se ne varam, imate 2880 zaposlenih, pa usporedimo to sa
različitim tvrtkama, jel da, možemo sa HŽ Kargom ili sa Hrvatskom televizijom, nevažno, ali nije to rješenje. Rješenje je da ti ljudi koji su tamo rade, da bi oni mogli raditi, treba država ispustiti i ovlasti i novac. Hvala vam na ovom gostovanju, gospodine Flegović.